otraga. Potraga za vjernošću. Ako postoji dan kojeg uglavnom svi pamtimo, to je naš rođendan. Prijatelji i rođaci mogu ga tu i tamo zaboraviti, ali mi ne. Vlada ga čak smatra toliko važnim da ga čuva u službenim knjigama. No kako biste se osjećali kad bih jednog dana došao k vama i obznanio da sam odlučio promijeniti vaš rođendan? Vjerojatno vam ne bi bilo osobito drago, posebno ako bi jedini razlog koji bih vam za to mogao dati bio da mi se jednostavno više sviđa neki drugi dan. A upravo to ljudi pokušavaju napraviti Bogu. Božji autoritet bio je u pitanju od početka ljudskog postojanja. U Edenskom vrtu, Adam i Eva poslušali su đavolju prijevaru i odlučili jesti plod sa zabranjenog drveta spoznaje dobra i zla. U vrijeme izlaska, kad je na Egipćane palo 10 zala, Bog je uputio Izraelce da poškrope dovratnike janjećom krvlju kako bi izbjegli anđela smrti. Neki su nesumnjivo pitali, što to ima u janjećoj krvi da bi odagnalo smrt? U čemu je razlika, stavimo li znak na vrata ili ne? Kao i za Adama i Evu, i u njihovom je slučaju razlika značila život ili smrt. Sljedeća ilustracija dolazi iz Nabukodonozorova Babilona. Odnosi se na kip koji je bio podignut u ravnici Duri. Za one koji su odbili pokloniti mu se i obožavati ga, vrijedila je prijetnja da će biti bačeni u plamen užarene peći. Biblija govori o tri Hebreja koji su radije nego da se poklone kipu i okaljaju svoju vjernost Bogu, izabrali mogućnost da ih žive spale. Zanimljivo, ono što se dogodilo toj trojici Hebreja u Babilonu odnosi se sasvim precizno na događaje koje će se zbivati tijekom posljednjih dana. 13. poglavlje Otkrivenja postavlja scenu. Čak joj je bilo dopušteno da udahne život kipu zvijeri, tako da kip zvijeri progovori i prouzrokova da se pobiju svi koji se ne htjedoše pokloniti kipu zvijeri. Pod prijetnjom smrti, ta buduća sila pokušat će prisiliti sve da obožavaju kip, baš kao što je to u davnini pokušao Nabukodonozor. Ali to nije sve. Nakon niza znamenja i čuda pomoću kojih će uvjeriti ljude da obožavaju kip, protiv onih koji to odbiju uvest će se gospodarski bojkot. Ona čini da svi, mali i veliki, bogati i siromašni, slobodni i robovi, udare sebi žig na desnicu ili na čelo i da nitko ne može kupiti ni prodati ako nema udaren žig, ime zvijeri ili broj njezina imena. Sve ovo zvuči pomalo kao znanstveno-fantastični film, zar ne? O kakvoj se to zvijeri radi u apokalipsi? I što je žig zvijeri koji izgleda ima toliku važnost? Kako bismo razumjeli ova presudna pitanja, trebamo se vratiti na početak 13. poglavlja Otkrivenja. U isto vrijeme kad naredba o obožavanju kipa zvijeri biva izdana, Bog čitavom svijetu šalje poruku koja poziva ljude da štuju njega. Vikao je jakim glasom, bojte se Boga i zahvalite mu, jer je došao čas njegova suda. Poklonite se stvoritelju neba i zemlje, mora i izvora voda. Sporno pitanje u posljednjim danima jednako je onom iz Nabukodonozorova vremena, obožavanje. Koga obožavamo, kako obožavamo i kada obožavamo? Poslušnost svim Božjim zapovjedima bit će ključni dokaz naše vjernosti, baš kao što je to još od Adama i Eve. Potom opazih gdje izlazi iz mora zvijer s 10 rogova i 7 kruna, nosila je na rogovima 10 kruna, a na svojim glavama bogopogrdne naslove. Ta zvijer koju sam vidio sličila je na leoparda, noge su joj bile kao medvjeda, a usta kao lava. Zmaj joj predade svoju moć, svoje prijestolje i veliku vlast. Sjećate se da kad biblijsko proročanstvo govori o zvijeri, nije riječ o osobi, nego o sili. Ovdje se ne bavimo pojedinačnim osobama. Kad Biblija govori o lavu, on predstavlja Babilon. Medvjed predstavlja Medoperziju, a leopard Grčku. Sve su to bile političke sile ili kraljevstva. Dakle, kad Biblija govori o toj sili zvijeri, radi se o vjersko-političkom sustavu koji je izrastao iz Rimskog carstva. Biblija nam daje 7 točaka za njegovo raspoznavanje. On izlazi iz mora. To je vjerska sila koja huli na Boga i progoni. Vlada 42 proročka mjeseca, zadobiva smrtonosnu ranu. Njezin je broj 666.
Koja se sila u povijesti uklapa u ovo? Pa može nam pomoći podrobni pogled na čitavu stvar. Prema prvom ključu, sjedište njezina autoriteta treba biti u Rimu. Zamisao da se čitavom Europom vlada s jednog mjesta je preživjela. A tko je, više od ikoga, simbolizirao i zapravo uživao to ujedinjeno vodstvo? Ako je to bio slučaj s jednom osobom, to je svakako rimski papa. Rimokatolička crkva je nasljednica Rimskog carstva. Oko toga nema nikakve dvojbe. I bijaše joj dopušteno da povede rat protiv svetih i da ih pobjedi. Dana joj je vlast nad svakim plemenom i pukom, jezikom i narodom. S obzirom na širinu vlasti te sile, teško je zaobići dominaciju crkve u srednjem vijeku kad tražimo neku prepoznatljivu supersilu koja se podigla nakon pada Rimskog carstva. I dana joj biše usta koja govore velike stvari i huljenja. Neki vjeruju da zvijer mora biti neznabožačka i ateistička jer izgovara hule. Pa kako neki vjerski sustav može činiti ono što proročanstvo kaže da će činiti? I otvori usta svoja za huljenje na Boga, da huli na ime njegovo i na kuću njegovu i na one koji žive na nebu. Hula nije riječ koju koriste svjetovne vlasti. Ona upućuje na one koji izgovaraju Božje ime uzalud ili koji zapravo tvrde da su Bog. Zato su Židovi optužili Isusa za hulu. Dakle, silu koja personificira Boga, preuzima naslove njegova položaja, drzne se primjenjivati povlastice koje pripadaju jedino Bogu, označit ćemo kao bogohulnu. No postoji još jedna jasna definicija hule u petom poglavlju Lukina evanđelja. Na to pismoznanci i farizeji počeše premišljati i u sebi govoriti, tko je ovaj što huli na Boga? Tko može opraštati grijehe osim jednoga Boga? Tvrdnja da oprašta grijehe bi da Isus nije Bog svakako bila hula. Isto je i s bilo kojim čovjekom koji tvrdi da daje odrješenje ili da oprašta grijeh. Tako je sljedeća karakteristika zvjerine sile njezina tvrdnja da je kadra opraštati grijeh. Ali ima još raspoznatljivih točaka. I bijaše joj dopušteno da povede rat protiv svetih i da ih pobijedi. Dana joj je vlast nad svakim plemenom i pukom, jezikom i narodom. Ovo je slično izjavi u sedmom poglavlju Danielove knjige, gdje se govori o tome da će sila malog roga povesti rat protiv svetaca i pobijediti ih. Povijest, nažalost, govori tragičnu priču o vjerskim progonima koje je vodila srednjovjekovna crkva. Inkviziciju je pokrenuo papa kada je shvatio da propovjedanje i vojne akcije nemaju uspjeha. Tako je započeo najprije križarske pohode, a zatim inkviziciju s punom vlašću da istraži slučaj svakog tko bi mogao biti heretik. To je po čitavoj Europi godinama širilo stravu i bilo je grozna stvar. Svatko tko se radije povodio za Biblijom nego za ljudskom tradicijom bio je prisiljen živjeti pogibeljno i procjenjuje se da su život izgubili milijuni ljudi. Tako uvijek postoji opasnost da crkva baci oko na državu. Kada crkva ima nadzor, osjeća da mora upotrijebiti državu, ne bi li progonom spriječila da ljudi izgube svoje duše i duše drugih ljudi. Oni moraju vjerovati ono što je pravo. Peta je točka matematičko proročanstvo koje se odnosi na trajanje određenog razdoblja. I bila su joj dana usta koja su govorila ohole riječi i psovke i vlast da to čini 42 mjeseca. Sila zvijeri trajaće nekih 42 mjeseca. Sjećate li se proročke formule? Vrlo često u Starom Zavjetu dan odgovara godini. I dok radite s ovim biblijskim proročanstvom, čini se logičnim da se ovo razdoblje od 1260 dana zapravo odnosi na 1260 godina prevlasti neke vjerske sile. U povijesti postoji samo jedan trenutak u kojem bi ta stvar odgovarala, a to je srednji vijek. Sljedeći se ključ nalazi u Otkrivenju 13.3. I vidio sam jednu od njezinih glava kao smrtonosno ranjenu. Ali njezina je smrtonosna rana bila izliječena. Sva se zemlja zanese sa zvijeri. Sve identifikacijske točke koje ovdje proučavamo bile bi od male važnosti za nas danas da je srednjovjekovna crkva ostala mrtva i da je prestala postojati. Ali Biblija je predskazala da će biti izliječena.
Na kraju razdoblja crkvene prevlasti, papa je za francuske revolucije bio uhvaćen, zbačen s trona i poslan u zarobljeništvo u francuski grad Valence, gdje je i umro. Ali Bog je rekao da će ta sila biti obnovljena polaganim zacjeljivanjem na izgled smrtonosne rane. Zatim se kaže da se sva zemlja zanijela sa zvijeri. No koja je ta njezina prepoznatljiva oznaka? Otkrivenje 13.18 kaže: ovdje treba pronicavosti. Tko je prodoran, neka odgoneta značenje broja zvijeri. To je uistinu broj čovjeka. Njegov je broj 666. U Bibliji broj 7 predstavlja savršenstvo, cjelovitost ili puninu. S druge strane, broj 6 nasuprot tome. On znači nesavršenost, ljudskost i necjelovitost. Broj 6 označava pobunu umjesto poslušnosti. Trostruka šestica stoga simbolizira trostruki savez zablude, savez zmaja, zvijeri i lažnog proroka, vrlo moćnu konfederaciju što je vodi krivotvoreni vjerski sustav. Dok istražujemo svih ovih 7 prepoznatljivih točaka, izgleda kao da je ta sila ocrtana u 13. poglavlju Otkrivenja vjerojatno crkva koja je podignuta u Rimu i koja je tako dugo dominirala u Europi. Do sada smo identificirali silu zvijeri, ali što je njezin žig, tko ga prima i ima li ga itko sada? Otkrivenje govori o 2 pečata. Dok jedna skupina ljudi prima pečat zvijeri, druga prima žig ili pečat od Boga. Da bismo razumjeli žig zvijeri, trebamo razumjeti Božji pečat. Zatim opazih jednog drugog anđela gdje uzlazi od istoka, noseći pečat živoga Boga i poče vikati jakim glasom 4 anđelima, kojima je bilo dopušteno da opustoše zemlju i more. Ne pustošite ni zemlje, ni mora, ni stabala, dok ne zabilježimo pečat sluge našega Boga na njihovim čelima. Pečat se utiskuje na čelo. Psiholozi koji su načinili kartu ljudskog mozga nam kažu da je u prednjem čeonom režnju mozga mjesto gdje su smještene funkcije volje i prosuđivanja. Čelo dakle simbolizira sposobnost uma da izabire, a ovdje se od nas traži da donesemo nadasve važnu odluku. S druge se strane, žig zvijeri ne nalazi samo na čelu, nego i na ruci. Treći anđeo nastupi za njim vičući jakim glasom: tko se god pokloni zvijeri i njezinu kipu i primi žig na svoje čelo ili na svoju ruku. Jedan od starih hebrejskih proroka, Ezekiel, imao je viđenje. Živio je u vrijeme Nabukodonozora i Daniela. On je u viđenju vidio ljude koji ostaju u Jeruzalemu nakon što je Nabukodonozor očistio grad i ostavio u njemu samo nekolicinu ljudi. U svojem je viđenju, dakle, vidio anđela s pisaljkom kako ide kroz grad i na čelo onih koji su u tom gradu još uvijek ostali, vjerni Bogu, stavlja znak. Mislim da se Ivan, kada je tražio riječi da opiše vlastita viđenja, mogao osjetiti Ezekijelova viđenja. I tako spominje znak na čelu i također znak na ruci, vjerojatno zato da kaže da se vjernost začinje u umu, no ostvaruje se onim što činimo, praktičnim stvarima, načinom života. Arheologija je u nekoliko proteklih desetljeća napredovala na zanimljiv način. Jedna od tih stvari je otkriće pločica sa drevnim ugovorima, takozvanim ugovornim pločicama. Na tim tablicama možete naći nagodbe među državama, kupoprodajne, bračne i druge ugovore među pojedincima. To je sasvim uobičajena stvar što je poznajemo i danas. Poglavita stvar na tim pločicama, što bi bio slučaj i danas, je potreba da se identificira osoba koja sklapa ugovor, da se utvrdi područje njene vlasti i sl. I tako upravo u središtu svake od tih ugovornih pločica nalazite taj raspoznatljiv znak. U biblijska vremena pečat je bio predmet načinjen poput prstena pečatnjaka koji je mogao biti utisnut u glinu ili vosak i ostaviti otisak na dokumentima, nešto poput službenog potpisa u današnje vrijeme. Dakle, pečaćenje ili potpisivanje čini dokumente vjerodostojnima. Službeni pečat uvijek obuhvaćao 3 elementa: ime službene osobe, njezinu funkciju i titulu, područje na kojem upravlja.
10 zapovjedi u Izlasku, 20. poglavlju, imaju upravo takav oblik vidljiv na starim ugovornim pločicama. Točno u središtu tih zapovjedi nalazite zapovjed o suboti, što Boga označava kao stvoritelja neba i zemlje, koji je, prema tome, dostojan obožavanja. Ako pogledate sljedeće zapovjedi, ne ubij, ne ukradi, ne učini preljuba, možete postaviti pitanje tko to kaže. Tek kad dođete do četvrte zapovjedi, možete naći ova tri elementa pečata vlasti, Boga koji je od nas tražio da učinimo baš to, a ne nešto drugo. Jedna od tih 10 zapovjedi koju smatramo posebnim ispitom vjernosti jest četvrta zapovjed. Što kaže četvrta zapovjed? Počinje riječima, sjeti se da svetkuješ dan subotni. Imperatori su imali svoje svetkovine. Službena rimska državna crkva imala je svoje svetkovine. I od članova zajednice se očekivalo da sudjeluju u svečanostima na te praznike. Inače bi u pitanje došla njihova odanost. I tako imamo kršćane koji, radi toga što Isus traži od njih da pokažu vjernost ispunjavanjem Božjih zapovjedi, a to uključuje bogoslužbene aktivnosti na sedmi dan u tjednu, i nastoje tiho na malim mjestima služiti Bogu sedmoga dana, koji za njihove susjede nije bio osobiti praznik. To ih dakle izdvaja. Otkrivenje razvija temu o izazovu u posljednje vrijeme, koje će ići istim smjerom kada vjera i politika budu udružene. Možda se sjećate da je u Danielu 7.25 rečeno kako će mali rog pomišljati da promijeni blagdane i zakon. Žig zvijeri ima veze s njezinim autoritetom. Ako osoba ili sustav ili crkva misle da su u stanju promijeniti Božji zakon, po definiciji moraju sebe uzdići iznad Boga koji je stvorio te zakone. Dakle, čitava se stvar oko pokušaja promjene Božjeg zakona tiče privrženosti i vjernosti. U Otkrivenju se ispunjavanje zapovjedi općenito spominje kao izraz vjernosti. Subota se niti jednom ne spominje izričito, ali svatko tko je znao kako je značajno svetkovanje subote, svaki čitatelj Biblije, svatko tko je bio upoznat sa židovskim načinom života i vjerovanja, znao je da se subotna zapovjed ističe. I tako jedino posredno Otkrivenje upućuje na subotu kao dio tog znaka vjernosti, ali ne odvojeno od drugih 9 zapovjedi i ne odvojeno od vjere u Isusa Krista. Drugim riječima, samo izvršavanje zapovjedi kao posljednji znak vjernosti Otkrivenje ne ističe, već ispunjavanje zapovjedi skupa s vjerom u Isusa Krista. Isus je rekao, ako me ljubite, vršit ćete moje zapovjedi. Činjenica da je crkva promijenila Božje zapovjedi, posebno četvrtu zapovjed, priznaje se već mnogo godina. Prije više od 100 godina C.F. Thomasu, tajniku kardinala Gibbonsa, postavljeno je pitanje, je li crkva promijenila subotu? U odgovoru je napisao, naravno da katolička crkva tvrdi da je promjena bila njezin čin. I taj čin je znak njezine duhovne moći i autoriteta u vjerskim pitanjima. Dan koji odlučujem svetkovati zapravo određuje Boga kojega odlučujem štovati. To postaje pitanjem odanosti, poslušnosti. Naša je vjernost Isusu važnija od bilo čega drugog u životu. On nas poziva da izrazimo tu vjernost svojim predanjem u vremenu, svakog sedmog dana u tjednu. U znak priznanja za one koji su donijeli tu odluku za njega, Bog obećava veoma različit konačni ishod od sudbine onih koji su privrženi sili zvijeri. Također spazih nešto kao stakleno more pomješano s vatrom i pobjednike zvijeri, njezina kipa i broja njezina imena gdje stoje na staklenom moru s citrama Božjim. Oni pjevaju pjesmu Mojsija, sluge Božjega i pjesmu Janjeta. Kome ćete danas obećati svoju vjernost?